Sada lopte za Perevru. Je to ipak sa brojem 33 za Malijev. Adilović Višća. Višća ka Zebi. Zeba ne uspjeva prevariti Netua. Ali zato ponovo dolazi do lopte Zeba u sredini Adilović. Evo šanse Bešnja. Bešnja gol! Gol, gol, gol! Mirsad Bešnja 1-0 vodi Željezničar. 60. minut. Još jednom gledamo kako je Zeba tu ukrao loptu. Odbila se ona do Mirsada Bešnje. Imali su puno sreće ovdje nogometaši Željezničara, ali i sreća je naravno sastavni dio ove igre i vrlo potrebna u evropskim utakmicama. Govori Amar Osim na konferenciji za novinare o toj sreći koja je često znala biti protiv naših klubova. Veliko slavlje na tribinama Olimpijskog stadiona. Željezničar sada ima 1-0. Rezultat koji bi, vjerujem, Amar Osim sada već potpisao za revanš